toliko aktualnosti, sjajna manifestacija, Didakovi dani, lijepe uspomene na Fredidaka koji je u svom životu opismenio 13.000 odraslih, spasio od gladi i neimaštine 17.000 mladih iz Hercegovine, dovih tada u Hrvatsku i poslao snažnu poruku brige, solidarnosti i prosvjetiteljstva. Zato mi je drago da smo i danas imali prigodu ovdje prisjetiti se i njegovih načela i njegovog djelovanja i čestitam dobitnicima njegovih nagrada i svih onih koji podržavaju ovu manifestaciju. Od ostalih tema danas prije svega vidjeli ste nove odluke o cijenama benzina, dakle pojeftinjenje i benzina i dizela i plavog dizela, što je važna poruka za standard našeg građana, za hrvatsko gospodarstvo. Vlada će i dalje, kao što to čini sada praktički dvije godine, voditi računa o tome da osim što smo održali praktički cijenu plina i struje na onoj razini da se energetska kriza i ne osjeti, voditi računa i o cijenama naftnih derivata. Što se tiče ostalih tema, vidjeli ste i komunikaciju u vezi ove situacije u Izraelu. Mi smo snažno osudili odmah ove terorističke napade Hamasa, ogroman broj žrtava. Smatramo da je to jedan izrazito loš potez koji će sada donijeti i destabilizaciju stanja na cijelom prostoru. To se već vidi po reakcijama brojnih aktera Bliskog istoka, naročito brojne civilne žrtve. Ovo su brutalni napadi, gotovo pa i za tu regiju bez presedana i u razmjerima i načinima doslovno egzekucija civila. Što se tiče hrvatskih državljana, naše su službe u kontaktu prije svega sa veleposlanstvom, tamo su i hodočasnici, i turisti, a i Hrvati koji žive tamo. Dio njih je već danas sletio u Beč, oko 53, četvero čini mi se, javit će precizne podatke naše kolege, a sutra dolazi jedan drugi dio hodočasnika koji je čekao da se vrati prema planu kako je to bilo u dogovoru i sa organizatorima. Veleposlanstvo vodi računa o tome. Vodit ćemo brigu o hrvatskim državljanima. Za sada se prema našim podacima nikome nije dogodilo za sada ništa. Vidjet ćemo da li će biti nekih novih situacija.